Hazreti Nuh alejhisselam. Hazreti Nuh alejhisselam je zamolio svoga gospodara da mu spasi sina, zbog čega je opomenut. Na prvi pogled i ovo je jedna mala greška za jednog vjerovjesnika. A sada da usmjerimo svoju pažnju na stanje drugog oca čovječanstva, Hazreti Nuha alejhisselam, i da se potrudimo da upoznamo ovog velikana u svjetlu Kur'ana, makar u okviru ovog događaja. U Kur'ani Kerimu se spominje dova Hazreti Nuha alejhisselam, zatim odgovor i upozorenje uzvišenoga gospodara na sljedeći način. A Nuh je bio zamolio gospodara svoga i rekao: Gospodaru moj, sin moj je iz porodice moje, a obećanje tvoje je zaista istinito i ti si od onih koji vladaju najbolji vladar. Zbog ovog očekivanog događaja koji se obistinio na njegovom narodu, Hazreti Nuh alejhisselam je bio sav uzbuđen i uznemiren. Naročito se zabrinuo za sudbinu svoga sina i ta njegova briga je tolika da može uzdrmati čovjeka. Da li je ova njegova uzbuđenost bila zbog toga što će mu se sin udaviti ili zbog toga što će mu sin umrijeti kao nevjernik? Naravno, za čovjeka koji je shvatio drugi svijet, vječnu sreću, vječnu patnju i Allahovu dželešanuhu srdžbu i milost, kao što je slučaj sa Hazreti Nuhom alejhisselam, ta briga nije bila zbog tijela njegovog sina, niti materijalne dobiti. Pored toga, koji bi otac naspram ovolike strahote ostao, a da se ne zamoli da mu sin ne bude uništen? Gospodaru moj, dao si mi riječ da mi nećeš uništiti porodicu, ali ne ukrcati se u ovu lađu je propast, a sin mi se nalazi izvan lađe, među onima koji će biti uništeni. Ovo su riječi Hazreti Nuha alejhisselam. Naspram tog njegovog vapaja za sinom, uzvišeni gospodar ga je smirio tako što ga je obavijestio o istinskom stanju njegovog sina. O Nuhu, on nije iz porodice tvoje, reče on, jer radi ono što ne valja. Zato me ne moli za ono što ne znaš. Savjetujem te da neznalica ne budeš. On nije dio tvoje porodice. Da, on je došao na ovaj svijet od tvog sjemena i rodila ga je tvoja supruga i odrastao je uz uspavanke u tvojoj bešici. Ali tvoja porodica su oni koji su na tvome putu. Zato što je on počinio nevaljalo djelo i ušao u krug griješnika, pobunio se protiv tebe i pridružio se nevjernicima. Oni su ga odveli u propast da se potopi u vodi, a taj potop ga je povukao u vječni potop. Nemoj od mene tražiti ono o čemu ne znaš mnogo. Savjetujem ti da ne budeš od neznalica. Ti si čovjek znanja i ljubavi. Ti si čovjek koji znaš i svjestan si Allaha dželešanuhu. Čovjeku koji je meni toliko blizak ne dolikuje jedna ovakva molba i dova. Eto, u životu dugom 950 godina Hazreti Nuhu alejhisselam pripisuje se samo ova mala greška, zelle. Dok mu se sin davio, on je zamolio uzvišenoga gospodara da ga spasi, zbog čega je Hazreti Nuh alejhisselam uputio dovu i molio Allaha. Prvo, kao što se kaže u ajetu, uzvišeni gospodar mu je naredio da ukrca u lađu svoju porodicu i vjernike. I kad je zapovjed naša pala i voda sva površine zemlje pokuljala, mi smo rekli: ukrcaj u lađu
od svake životinjske vrste po jedan par i porodicu svoju, osim onih o kojima je bilo govora, i vjernike. Ovo je obećanje koje je Hazreti Nuh alejhisselam uzeo od uzvišenoga gospodara. I on je na osnovu tog obećanja uputio jednu ovakvu molbu uzvišenom gospodaru. Do tog trenutka on nije znao da je donijeta odluka protiv njegovog sina. Jednostavno, Hazreti Nuh alejhisselam ne traži ništa drugo osim obećanje uzvišenoga gospodara. On je ovu lađu napravio po uputstvima objave koja mu je dolazila od Allaha dželešanuhu i opet je u nju pozvao ljude naređenjem uzvišenoga gospodara. Među onima koje je pozvao, naravno da su bili i članovi njegove porodice. Zapravo, i Allah dželešanuhu mu je kazao da ukrca i svoju porodicu. Rekao mu je, ali mu se sin pred njegovim očima borio sa talasima. U ovom teškom trenutku, kada su svi putevi spasa zatvoreni, on se obratio biću, Zatu, u čijoj su ruci sva rješenja i izlazi, i zamolio ga da mu spasi sina. Zapravo nije mogao ništa drugo učiniti osim dove i osim nje nije mu ostala ni jedna grana za koju bi se uhvatio. Kada je čuo za sina da nije od njegove porodice, zaprepastio se, kao da je odjednom udaren u glavu. Začudio se jer to nije znao i smatrao ga je za člana svoje porodice. To se baš tako dogodilo, jer odmah nakon što je čuo upozorenje, bez imalo gubljenja vremena se pokajao svome gospodaru. I onda je počeo moliti. Gospodaru moj, reče, tebi se ja utječem da te više nikada ne zamolim za ono što ne znam. Ako mi ne oprostiš i ne smiluješ mi se, bit ću izgubljen. Jasno je da Hazreti Nuh alejhisselam nije znao pravu situaciju kada je tražio spas za svoga sina. Kada je saznao, odmah je odustao od svoje molbe i zatražio je oprost. Molim vas, da li je moguće nazvati grijehom situaciju kada svijest čovjeka zacrta sebi jedan vidik i poželi stići do njega? Drugo, šta je tražio Hazreti Nuh alejhisselam? Ako je od Allaha dželešanuhu tražio uputu za svoga sina, pa može li biti išta normalnije od toga za jednog oca? Naročito za jednog oca koji je ujedno i vjerovjesnik i koji se bez prestanka bori za uputu svih ljudi. Zar nije ponašanje jednog čovjeka koji posjeduje ogromnu samilost da se smiluje svome djetetu i da uputi dovu da bi mu spasio vječni život, sasvim normalno, a utoliko i vrijedno? Da, ovdje se susrećemo sa samilošću jednog vjerovjesnika. Da nije ova samilost kod njih drukčija od one koju mi možemo shvatiti, oni ne bi mogli podnijeti i uzeti na sebe teret poslanstva. Zamislite bilo koju majku kako je na izvanredan način ukrašena samilošću kada grli svoje dijete i kada trči da ispuni sve njegove želje. A ovo je jedan vjerovjesnik, čak jedan od velikih poslanika koji je otvorio dušu cijelom čovječanstvu i trudi se da mu ispuni sve dozvoljene ovodunjalučke i ahiretske želje. Kada Kur'an i Kerim objašnjava našeg vjerovjesnika, on ovako opisuje njegovo duhovno stanje, naspram onih koji odbijaju da povjeruju. Pa zar ćeš ti za njima od tuge svisnuti, ako oni u govor ovaj, Kur'an, neće da povjeruju? I Allahov poslanik svoje stanje opisuje sljedećim riječima i u tom smislu navodi poređenje. Primjer mene i moga ummeta je
poput čovjeka koji je zapalio vatru, pa su insekti i leptiri koji su vidjeli tu vatru počeli da lete u nju. Da, ja vas držim za vašu odjeću i odbijam vas od vatre, a vi nasrćete u nju. Ako je ovo samilost vjerovjesnika, onda je i Hazreti Nuh alejhisselam pejgamber i on je nosio isti osjećaj samilosti. Međutim, kada je čuo upozorenje, odmah se pokajao Allahu, odustao od dove i zatražio oprost od svoga gospodara. A sada da vidimo sličnosti u dovama Hazreti Nuha alejhisselam i Hazreti Adema alejhisselam. Kada su shvatili svoje greške, obojica su se okrenuli gospodaru i na isti način, te u istoj atmosferi i istom molbom proučili dovu. Jer oni su ljudi od iste maje i istog karaktera. Učili su u istoj medresi i uzeli su znanje od istog ustaza, učitelja. Zbog toga će njihov povratak od grešaka biti na isti način. Iako Kur'an pokajanja ova dva velikana navodi različitim riječima, ipak je stil isti. Treće, u vjeri postoji princip. Mi sudimo na osnovu onoga što vidimo. Zbog ovog principa Allahov poslanik je prisustvovao dženazi Abdullaha ibn Ubeja ibn Selula, iako je znao da je munafik, a isto tako i na mnogim drugim dženazama munafika, dok je nosio ta tijela, nije otkrio zavjesu o njima. Jer oni su pred očima ljudi klanjali namaz, postili i obavljali ostale vjerske obaveze. Postoji vjerovatnoća da je i sin Hazreti Nuha alejhisselam bio u istoj situaciji. Možda se uvijek predstavljao kao vjernik, a u suštini je bio licemjer. Ili se njegovo licemjerstvo pojavilo u tom trenutku. A Hazreti Nuh alejhisselam je, prema njegovom spoljnom izgledu, donio odluku i prihvatio ga da bude dio njegove porodice. Donijeti odluku na osnovu viđenog ni u kom slučaju nije grijeh. Kada je stanje već takvo, onda Hazreti Nuh alejhisselam ni u kom slučaju nije počinio grijeh, već je uradio ono što je bila njegova dužnost. Zamislite tog velikog vjerovjesnika koji se 950 godina trudio i mučio, koga su mnogi omalovažavali i kome su govorili da je ludak, a on se nije baš nimalo potresao i posumnjao u svoj poziv. O činjenici da je bilo malo onih koji su mu povjerovali, Kur'an Kerim nas obavještava, a malo je bilo onih koji su s njim vjerovali. Ko želi shvatiti život Hazreti Nuha alejhisselam, neka prati Kur'ansku suru Nuh, u kojoj se on spominje. Tada će shvatiti da je ovaj veličanstveni vjerovjesnik bio daleko od grijeha koliko je arš udaljen od zemlje. Neka nam uzvišeni gospodar podari njegovo zauzimanje na sudnjem danu i zauzimanje našeg vjerovjesnika. Amin.